za premijera, a program nosi naslov Sačuvajmo Hrvatsku, dakle, koji će biti predstavljen, odnosno bit će na našim internetskim stranicama kroz nekoliko sati. Dakle, želili smo poslati jasnu poruku da smo kroz cijelo ovo vrijeme bili na strani građana, na strani naroda, nismo bili na strani tajkuna, nismo bili na strani globalista i tih globalističkih tendencija koje žele zatrti sve ono što je važno svakom Hrvatu, a tu prvenstveno mislim na obitelj i obiteljske vrijednosti, i bili smo na strani naroda, a nismo bili na strani korupcije kroz cijelo ovo vrijeme. I mislim da smo se tu dokazali da ovo nisu nekakve prazne riječi, nego da iza nas stoje djela, a sada ste nakon ovog Marinog izlaganja vidjeli da osim onog svega što smo radili u Hrvatskom saboru, da smo jedina politička opcija koja je u kampanji izašla sa programom. Tako da te priče i nekakve etikete koje su nam se kroz cijelo vrijeme lijepile neopravdano, dakle, su sad sve pale u vodu, i kroz naše političko djelovanje u Hrvatskom saboru, kroz sve inicijative koje smo uputili, ali i kroz ovaj program koji smo danas predstavili.